bi danas upozoriti, obzirom da ovaj tjedan na raspravu u Sabor dolazi niz zakona vezanih uz poreznu reformu, ali jedan zakon je nekako prolazi i njegovi učinci prolaze ispod radara, to je zakon o doprinosima koji je na snazi, dakle njegove izmjene od 1. siječnja 2019. godine. Upravo proteklih dana na adrese mikropoduzetnika, direktora trgovačkih društava došla su porezna rješenja kojima se traži i njihova dakle, uplata razlike za zdravstveno i mirovinske doprinose za proteklu godinu. Izmjenama tog zakona ljudi, odnosno članovi tih trgovačkih društva, članovi uprave, mikropoduzetnici dužni su plaćati pune doprinose kao da rade puno radno vrijeme, iako su možda zaposleni na pola radnog vremena ili na dio radnog vremena. To je zapravo veliko opterećenje, pogotovo za mikropoduzetnike koji, evo napominjem, čine 90% svih tvrtki u Hrvatskoj, posebno i za žene poduzetnice, majke male djece, posebno i za one direktore koje ostvaruju mjesečne prihode manje od 15.000 kuna. Dakle, ono što želimo naglasiti da živimo zaista u jedno doba u kojem, kako naši epidemiolozi kažu, moramo plesati sa koronavirusom. I to i naši poduzetnici čine na najbolji mogući način. Ali ovo doba je otvorilo i otkrilo i niz drugih stvari koje u našim zakonodavstvima nisu na odgovarajući način regulirani. Ova država se često prema nekima odnosi kao majka, a prema drugima kao maćeha. Dakle, jedan od zakona koji je zasigurno trebao biti u setu takozvanih poreznih zakona o kojima ćemo raspravljati u četvrtak je zakon o doprinosima, koji zaista govori o tome da se i tu trebalo regulirati na odgovarajući način. Mi ćemo se uvijek zalagati, dakle kad kažem mi, to je evo Stranka s imenom i prezimenom, Pametno i glas i Zajedno i činimo i klub i jasno i govorimo o svojim politikama koji su liberalne, a to je da moramo voditi računa o poslodavcima, moramo voditi računa da ih maksimalno odteretimo, jer ako ih odteretimo onda će biti više novaca za plaće i apsolutno to će biti i više i za potrošnju i tu će se onda neusporedivo jače i bolje vidjeti rezultat u državnom proračunu.